je gora. To je film. Druga je gora. To su dvije čovje. Ali skuđu za ove tri jedu, onda da on u principu da ih makne, evo opet ide. Onda uzeo i skočio sa tim na podi. Kaj, jedan jedan, ne? Ne. Biće vrlo neizvjesna utakmica. Kent se dugo nečkao između Nizozemske i Hrvatske kutije, ali na kraju se odlučio za Hrvatsko i u što i mi vjerujemo u pobjedu Vatrenih, iako nadam se da se Kent neće naljutiti. Kent je inače rođeni Nizozemac, pa nismo znali nakon toliko dugo godina da li će mu biti Hrvatska ili Nizozemska na srcu, ali vjerujem da je prevagnulo i njegovo nogometno znanje, ali evo, hrabro i sretno Vatreni. Divlje srce grada je uz vas i Kent je opet svoje rekao Hrvatska.